sat koji iskucava neko crno vrijeme, bije moj štap o pločnik. Nečija mlada žena što prekida pjesmu i pomalja glavu na prozor, glavu sa licem mladih, rano ostarelih majki. Ta nečija žena me boli kao živa rana. Kako sporo idem, kako teško mislim na stvari koje ispuniše moj život. Kako vjetar navaljuje iza ugla, šta li ću tu? Sve mi se čini, ja ću te sresti negdje. O ponose, o snago, oslomljeno krilo i pokislo perje, šta li ću tu? I kad bih te sreo, šta bih ti mogao reći? Ja sada mogu samo čutati minutama posljednjeg